Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacije. Olujno jugo je noćas u Splitu rušilo stabla i dalo pune ruke posla splitskim vatrogascima. Najveća je šteta nastala na istočnoj obali kod pothodnika, gdje se stablo srušilo na više parkiranih motocikala i dva trgovačka štanda. U zastoju je i pomorski promet. Nevera za neverom. Snažno nevrijeme koje sinoć pogodilo Dalmaciju s udarima juga u Splitu i do 112 km na sat ponovno izazvalo niz problema. Od poplavljenih obala, iznerečenih plaža pa do velike materijalne štete koja se još zbraja. I to na istočnoj obali gdje je vjetar oko 2 sata iščupao veliko stablo koštele. Prevrnulo je štand, poklopilo motocikle agencije za iznemljivanje, srušilo rasvjetni stup i blokiralo promet obalom Kneza Domagoja. Na teren je izašlo 9 pripadnika javne vatrogasne postrojbe i DVD-a Split s 3 vozila. Znači, samo nevrijeme izazvalo nekoliko intervencija, znači to su uglavnom bile intervencije uklanjanja polomljenih grana sa stabala, jel, koje su znači vitar odlomija, i imali smo jedno stablo, znači obala Kneza Branimira, gdje je palo stablo i došlo do neke oštećenja, znači blokira se put, bilo oštećeno štand jedan koji tamo se nalazio i nekoliko motora koji su bili tu u blizini. Znači, imali smo sve skupa nekih 5 intervencija vezane samo nevrijeme. Tu je isto recimo zanimljivo na Tomića Stine, imali smo uklanjanje sa građevinske skele dasaka koje su već padale, znači dole ovaj. Pa eto, ovaj put upozoravamo ljude, kad vjerujem je da te stvari skloni nas sigurno, je. Znači od pitara, dasaka i bilo šta što može pasti na cestu, da tako znači predonesu sigurnosti ljudi koji dole prolaze. Je. I prije nego im je jugo zadalo posla, vatrogasci javne postrojbe Split imali su neobičnih intervencija. Imali smo još spašavanja pasa jednog, znači upao jedan pas u mrtvijak, kod mrtvijaka od ambulanta, upao u granje, pa ne mogu izaći, pa smo im tu pomogli. Pa smo imali isto, znači, otvaranje jednog WC-a gdje osoba pala, bila nemoćna, pa smo im tu pomogli, znači, otvorili vrata i pomogli osobi da izađe iz toga prostora. I imali smo još, znači, požar kontejnera u Plinarskoj i intervenciju isto ovako tehničko udržište u ulici. Znači, dosta posla u jednoj noći. Ja. Splićani su naviknuti da se vatreni dečki uvijek odazovu i to u rekordnom roku. Dobro, mi smo tu, znači mi radimo na poziv, uvijek smo mi spremni, znači da li je to požar, da li je to pomoć osobi ili spašavanje nekih životinja, mačaka, pasa, znači to je nama normalno i eto, jučer smo imali neke 10 intervencija, možda malo više nego inače, ali uglavnom to je normalan radni dan. Ja. Jugo je privezalo za obalu i dobar dio Jadrolinijine flote. Pa evo, što se tiče, kao što sami vidite, ovih nepovoljnih vremenskih prilika, katamaranski prijevoz nam je u prekidu i to linije Vis Split, Jelsa Bod Split, Lastovo Vela Luka Hvar Split. Što se tiče trajektnih linija, od ranih jutarnjih sati su nam u prekidu bili Sumartin Makarska, Sučuraj Drvenik, međutim u 9.45 Sučuraj Drvenik nam je uspostavljen i od 11 sati će nam se uspostaviti Sumartin Makarska. U prekidu su nam još jedino ostale trajektna linija Lastovo Vela Luka Split. Što se tiče ostalih otoka, Supetar, Starigrad, Šolta, Vis, to nam se sve odvija prema redu plovidbe. Oborina će biti i sljedeća dva dana. Pa što se tiče najave, ovo ide pomalo prema postupnom smirivanju, tako da ćemo vidjeti kako će nam se dalje situacija odvijati. Tako da evo, nadamo se da ćemo bar nešto uspjeti uspostaviti, ali evo, za sad je to to. Dobra je vijest da bi sunce trebalo ponovno zasjati u nedjelju, a potom se očekuje duže stabilno razdoblje. Narančasti meteo alarm koji je najavio olujno jugo s padalinama u Solinu su jako ozbiljno shvatili. Pripremaju se za moguće poplave. Već nekoliko dana velike količine oborina padaju na širem splitskom području, gdje je u posljednja 24 sata izmjereno nešto više od 9 litara po metru četvornom, prema podacima Državnog hidrometeorološkog zavoda. Solinski vatrogasci pune vreće s pijeskom koje dijele građanima. Tako je u suradnji Dobrovoljnog društva i grada Solina došlo se do rješenja za pomoć građanima na području Solina i gdje bude trebalo da se pripreme vreće s pjeskom. Na poziv za pomoć nas alarmiraju i komunalno redarstvo i idemo na tu adresu pomoć stanovništvu. Do sada su tek dvije obitelji imale potrebu za vrećama s pjeskom. Dvije familije su imale. Komunalno redarstvo ima u svojim vozilim za žurne pozive da se najlakše i najbrže dopreme do tih mjesta. Jedan od njih je i Ivan Oršulić. Za sad je sigurno, a eto za svaki slučaj da ne bi bilo, jel, došli smo se obratiti ovim vatrogascima, jel, oni pomažu, pa eto. Ivanu je potrebno 10 vreća s pijeskom. S obzirom na okolnosti okolo kako je, eto, nadam se, za svaki slučaj što je sigurno, bolje spriječiti nego liječiti.
Veliki problem može uzrokovati sustav odvodnje oborinskih voda u gradu Solinu, koji nerijetko bude prepunjen velikom količinom vode. Najčešći su problemi šahte, velika količina vode koja popuni taj cjevovod kanalizacijsku strukturu grada Solina. Zna ljudima, one ne mogu progutati toliku količinu vode, pa dođe do vraćanja valjda vode u sustav, tako smo se sami uvjerili, i dolazi do poplave prizemnih objekata najčešće koji su bili pod vodom ovih dana. Većih poteškoća građani na području Solina, ističe zapovjednik Đaja, nisu imali. Već nekoliko dana intenzivno kiša pada, danas na području Solina je odlična situacija, ljudi još nisu zatrebali vatrogasce niti jednu drugu pomoć što smo mi upoznati. Solinski vatrogasci, ukoliko ih građani zatrpaju pozivima, djeluju prema prioritetima. Probleme mi stavimo sa strane, ne sme biti u našoj sredini i pomognemo stanovništvu koliko god možemo, i puno je poziva, puno različitih adresa, treba u najkraćem mogućem roku doći. Idemo na prioritete gdje su ugroze objekata, gdje ljudi stanuju, a ove neke koje nisu toliko žurne, njih ostavljamo za kasnije. Ono najvažnije je da građani ostanu smireni. Mi ćemo odraditi maksimalno dobro. Građani su sad upoznati od grada Solina i da su te vreće s pijeskom tu, pa oni isto, sad je već oko 50 vreća na terenu. U slučaju gdje su najkritičnije zone, one su postavljene te vreće da ne bi došlo do naglog prodora vode u te podrume. U slučaju da velika količina kiše i napravi probleme, neće nedostajati ni dobrovoljnih vatrogasaca, ističe zapovjednik Đaja. Sustav dobro funkcionira, sve dobro osmišljeno. Imamo tu velik broj dobrovoljnih članova društva koji su nam glavna potpora u radu i koji se možemo 100% na njih osloniti. Mi smo svi u biti dobrovoljci, tako da smo svi jedna ruka i skupa se odrađivamo jednako dobro. Za sve dodatne informacije možete se obratiti upravo solinskim vatrogascima, koji će vam u slučaju problema brzo priskočiti u pomoć. U Hrvatskoj u posljednja 24 sata 4428 osoba zaraženih koronavirusom, a njih 62 su umrle, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj aktivnih slučajeva u zemlji je danas ukupno 27.683. Među njima su 2.352 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 321 pacijent. U samoizolaciji je trenutno 24.305 osoba. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 1211 neobrađenih testova, danas su 382 novoboljele osobe s područja županije pozitivne na koronavirus. Najviše ih je u Splitu 117. Od ukupnog broja novoboljelih, 165 osoba su kontakti ranije zaraženih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 643 građana nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju je 174 COVID-pozitivnih pacijenata u KBC-u Split, od kojih se 42 liječi uz pomoć respiratora. Prema izvješću KBC-a Splitu, protekla 24 sata preminulo je ukupno 6 osoba zaraženih COVID-infekcijom. Splitski gradonačelnik Ivica Puljak je odobrio zahtjev javne ustanove za upravljanje Park šumom Marjan za zapošljavanjem dodatne radne snage. Uskoro će biti objavljen javni natječaj za stručnog voditelja. Javna ustanova koja upravlja Park šumom Marjan već godinama nema stručnog voditelja, iako su bili dužni po Zakonu o zaštiti prirode. No to će se uskoro promijeniti, i to putem javnog natječaja s ugovorom na neodređeno vrijeme. Za to radno mjesto je neophodan visoki stupanj stručne spreme iz prirodnih, biotehničkih, biomedicinskih i tehničkih područja, te radno iskustvo od najmanje 5 godina. Krenut će i potraga za još 2 čuvara prirode. Za čuvara prirode drugog stupnja dovoljna je srednja stručna sprema iz istih područja, ali jedna godina radnog iskustva, položen stručni ispit te stručna osposobljenost za rad s motornom pilom. Već u prvoj polovini prošle godine tadašnji gradonačelnik Andro Krstulović Opara dao je suglasnost za zapošljavanje više djelatnika, i to stručnog voditelja, stručnog suradnika informatora i dvoje turističkih informatora za infopult na dnu Botićevi skala. No popunjena su samo 2 radna mjesta na infopultu, ali na određeno, to im
uskoro istječe ugovor. Ovaj put će za sva radna mjesta biti objavljen javni natječaj. Tu je obavezu u izmjene statuta unijelo privremeno upravno vijeće na čelu sa Srđanom Marinićem, koje ljetos upravljalo ustanovom do formiranja službenog vijeća. Javna ustanova trenutno ima 61 zaposlenu osobu, a uskoro će ih brojiti 66. Za sada nova sistematizacija radnih mjesta ili restrukturiranje ustanove nije u planu, potvrdio je novo imenovani ravnatelj Stipe Mušura. Zajedno sretni projekt je čiji je nositelj Centar za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači vrijedan 11,5 milijuna kuna. Obuhvaća novu uslugu centra, organizirano stanovanje štićenika. U skopu projekta održavaju se i dva okrugla stola. Tema prvog, održanog danas, bila je rana intervencija i dostupnosti izvan institucijskih usluga djeci s teškoćama u razvoju. Pravo je vrijeme da prihvatimo jedni druge bez obzira na razlike među nama, a upravo jedan takav projekt provodi Centar Juraj Bonači. To je projekt koji ima cilj prevenciju institucionalizacije, znači usluga u socijalnoj skrbi, i upravo je centar prepoznao da mora ići u tom pravcu i stavili smo jednu jasnu viziju, viziju moderne ustanove koja bi sa svojim stručnim tehničkim resursima pridonijela razvoju socijalnih usluga sa kvalitetom, a prije svega značenje dajemo i aktivnom uključivanju osoba sa invaliditetom, osoba sa intelektualnim teškoćama u zajednicu. I upravo kroz ovaj projekt dobili smo jednu novu uslugu, uslugu organiziranog stanovanja, ojačali smo postojeću uslugu, uslugu rane intervencije, psihosocijalne podrške. Kroz projekt ćemo opremiti naših 8 kabineta, kroz projekt ćemo opremiti naše stambene jedinice, kroz projekt ima niz edukacija koje nam služe baš da ojačamo naš stručni kadar kako bi mogli terapije, znači uslugu pružati što kvalitetnije. Ono što bih na samom početku istaknula i pohvalila i sve djelatnice i djelatnike ustanove Juraj Bonači i ravnateljicu, što su uporni, vrijedni, ono što je najvažnije, imali su puno strpljenja i što prijavljuju europske projekte, prvenstveno iz Europskog socijalnog fonda, i prigoda je danas predstavljanje drugog od trećeg dijela pružanja podrške, pomoći i potpore zajednici i deinstitucionalizaciji. I to je ono što je ključni cilj i što nas je danas ovdje okupilo. Projektom Zajedno sretni, koji je financiran iz europskih fondova, omogućili su novih 100 obitelji podršku sa svojim uslugama. Mi smo 2016. godine osnovali odjel za pružanje izvan institucionalnih usluga, zapravo sa intencijom da pružimo što više raznolikih usluga. Zašto smo aplicirali na projekt Europskog socijalnog fonda je zapravo razlog što smo željeli jedan visoko strukturirani oblik timske suradnje nas međusobno stručnjaka, a na takav način da poboljšamo usluge našim korisnicima, a korisnici su uglavnom od 1 godine do 7 godine života. Mi zapravo skrbimo o 240 korisnika, a s ovim projektom imamo 100 korisnika dodatno obuhvaćenih. Dakle, to vidite da je nam veliki broj. Zapravo se nadamo kad prođe ovaj projekt, kad prođe ove 3 godine, da ćemo zadržati naše djelatnike i da nećemo biti u situaciji da moramo otpuštati. Kao što vam je i poznato, upravo je u tijeku i pregovori za novu financijsku perspektivu za sljedećih 7 godina financiranja iz europskih fondova. Posebna skrb i posebni iznosi sredstava upravo će biti usmjereni za usluge iz sustava socijalne skrbi, tako da sam sigurna da će i ovaj tim i nova zapošljavanja koje smo ne samo u Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji u našim ustanovama i centrima za socijalnu skrb odobrili i dali suglasnosti, dakle radi se o 350 novih stručnih djelatnika, već i kroz projekte zapošljavamo ljude, a ono što je najvažnije i kroz ovaj projekt, a ili kroz druge projekte, provode se edukacije, što je izuzetno važno kako bi i stručnjaci i sa novim izazovima, posebice u ovim godinama prošlo i ovoj sa COVID krizom i sa svim s onim s čim se susreću i naši korisnici, posebice djeca, vezano i uz mentalno zdravlje, bili spremni im pomoći,
pristupiti i adekvatno djelovati. Centar od 1971. godine pruža široku lepezu socijalnih usluga koje koristi preko 1000 korisnika. I brine se za 650 korisnika u odjelu za izvaninstitucijske usluge gdje pružamo od rane dobi, znači ranu intervenciju, psihosocijalnu podršku, savjetovanje, pomaganje našim roditeljima. Ima 240 znači djece u terapiji. Kroz odgoj obrazovanja, znači imamo i dvojnu djelatnost, imamo 130 djece. Mi se brinemo i za naše korisnike koji završe kod nas iznad 21. godine, tako da im pružamo i boravke kako poludnevni, cjelodnevni u našim kreativnim radionicama gdje izrađuju se jako lijepi suveniri, jako lijepi ukrasni predmeti i po tome je centar prepoznat u našem gradu. Ovim projektom uistinu žele da njihovi korisnici budu sretni zajedno s ostalima i napuste svoja četiri zida, te budu društveni i radno sposobni. Ono što mi kao Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike stalno potičemo jest i zapošljavanje osoba s invaliditetom kroz provođenje aktivnih mjera politika zapošljavanje. Zapošljavanje žena vidimo od jako dobrih primjera i ovdje u gradu Splitu i na to smo itekako ponosni. Ono što je još ovdje važno istaknuti, osim ovog projekta u našim ustanovima i centrima za socijalnu skrb i u gradu Splitu i Splitskoj dalmatinskoj županiji imamo jako puno projekata iz Europskog socijalnog fonda i vidi se da je tu jedna posebna energija, a iza čega stoji velika ljubav i naših ravnatelja i ravnateljica, ali svih djelatnika i djelatnica u sustavu socijalne skrbi. I sigurna sam uz one informacije koje imamo da su korisnici itekako zadovoljni, radit ćemo i na tome i uvijek se može bolje, pa i na poboljšanju svih usluga, a posebice tamo gdje usluge još nisu dostupne. Njihova zajednička misija u centru Juraj Bonači je smanjiti listu čekanja na kojoj trenutačno imaju 40 korisnika, te se nadaju da će ovim projektom njihovi korisnici biti prihvaćeni u zajednici, kako bi svi zajedno bili sretni. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban dodijelio je nagrade autorima i timovima autora najboljih 7 projekata završnice 3. Start IT 2021. IT Startup Akademije u organizaciji ICT Županije i Startup zajednice Digitalna Dalmacija. U okviru aktivnosti razvoja lokalnog IT startup ekosustava, ICT Županija organizira 3. godinu za redom ovu akademiju koja omogućuje tvrtkama i pojedincima da razviju vlastiti IT proizvod ili uslugu. Iskustva od prošle godine su jednostavno bila povod da idemo i ove godine i dalje još više. Zašto? 15 timova koji su prošle godine prošli edukaciju, znači 7 je u biti otvorilo znači svoje tvrtke, obrte i pokazali su zaista dobre rezultate. Zašto startiti akademija? Sredstava za razvoj svog biznisa, projekta, posla, nikad više, evropska sredstva, državna sredstva, međutim što nam fali poduzetničkog duha, fali ideja i fali novih tvrtki. Znači ICT Županija, projekt Splitsko-dalmatinske županije, nastoji kroz ovakve aktivnosti, ne samo ove, reče i župan, znači podignuti svijest o potrebi razvoja novih startupa, većeg broja poduzetnika, a mi ovim projektom razvijamo startup ekosustav. Nazad par godina smo govorili to će biti budućnost. Ne, to je sada, to je ovog časa. Naša Splitsko-dalmatinska županija je to prepoznala i kroz ovaj Spinit Akademiju jednostavno osigurala financijska sredstva da kroz 8 tjedana nađe mlade ljude koji imaju i želju i volju krenuti u privatni biznis kroz IT sektor. Čak 7 od 12 projekata dobilo je nagradu, a svi oni su svoje ideje morali predstaviti pred ocjenjivačkim žirijem, koji je ocjenjivao prema zadanim kriterijima i odabrao najbolje od najboljih. Jedna od članica žirija je i prošlogodišnja dobitnica nagrade. Kriteriji pri odabiru su bili kako je istražen problem, koliko je hitnost rješenja tog problema, kvaliteta tržišta, potencijal skaliranja, sposobnost izvedbe. To je to, tako i prisutno. Koliko su kvalitetno sudjelovali u akademiji? Pa mene je Startit Akademija definitivno ispalila. Ja sam bila u teškoj hororu sama sa sobom. Startit Akademija ne samo da mi je dala strukturu kako nešto napraviti, omogućili su mi ured u inkubatoru, financijsku podršku, apsolutnu podršku u bilo kojem smislu, ako mi treba, ako zapnem, tako da ja sam prezahvalna. Uistinu i poznati rezultati.
Ako to sve skupa dogradimo kroz poslovnost, ideju, maštovitost mladih ljudi, uistinu je pred njima sjajna budućnost. Čuli ste mu, svega u godinu dana, lani je bila sudionik, ove godine već posluje sa nizom zemalja Europske unije. To moramo svi skupa prepoznati i u buduće i dalje njegovati na ovaj način na koji to radimo. Prvo mjesto za samo 0,5 bodova prednosti odnijela je Anđela Prnjak s projektom Renta Lokal, za koji je dobila nagradu u iznosu od 15.000 kuna. Naša aplikacija povezuje lokalce i strance, znači stranci kad dolaze ovdje treba im pomoć lokalaca i sada to može biti otići na MUP, napraviti papire ili ne znam, samo eto, odgovor na neka lokalna pitanja. Bojan Vujin, autor projekta Sport Ever, osmislio je platformu koja motivira ljude da izađu iz domova i igraju sportove, a za nju je osvojio drugu nagradu i iznos od 10.000 kuna. Projekt Sport Ever je mobilna aplikacija koja pomaže sportašima, rekreativcima da se povežu sa drugim rekreativcima u svojoj okolini i da sa njima dogovore mečeve i natječu se u ovim sportovima u kojima je potrebna igra, znači nogomet, košarka, badminton, tenis, stolni tenis. Svaki taj sportaš, rekreativac će u svom sportu moći imati određeni level i ranking poput profesionalaca u tenisu, na primjer, koji imaju svoju rang listu, tako će i svaki rekreativac moći imati neku svoju poziciju i na taj način pronalaziti lakše suparnike. Treće mjesto podijelilo je čak 5 projekata, među njima je najviše bodova osvojila Ana Ban, koja je radijski pisac. I za nas pisa je ovo jedna totalno nova branša i uključujemo se na jedan totalno novi način. Mi nudimo turističkim destinacijama izvorni sadržaj, odnosno mobilnu aplikaciju u kojoj će se turist kretati prateći našu priču. Time ćemo poboljšati turističku ponudu koja do sada, nažalost, 85% glavni proizvod koji nudimo je sunce i more. Svi znamo da turisti traže više i ovo je aplikacija koja će olakšati kretanje njima, pogotovo u ovim vremenima pandemije, pogotovo skupini fit turista koja je porastu 15%, niko ne zna kako se kreću, što traže jer ne koriste tur operatore. Ovo je idealna prilika nama da dobijemo željnu metriku, što oni zapravo žele i tako mi upravljamo svojom destinacijom. I super je stvar što će tako imati jedinstveno iskustvo kad se vrate u svoje domovine s Jadrana i svima će moći pričati da znate kako mi je bilo dobro. Župan Blaženko Boban istaknuo je još neke vrijedne projekte koji ih očekuju u skoroj budućnosti. Moram reći da iza ovoga ide Grojit, gdje smo osigurali gotovo 1 milijun kuna financijskog poticaja tim mladim ljudima kroz njihove startup tvrtke. To je ono što je kontinuirano i što radimo. Nadograđujemo to i unutar naših programa, jer da nije ove digitalizacije, da nije digitalne Dalmacije, kroz koju radi i Splitsko-dalmatinska županija ICT, i da nije ni za drugih aktivnosti vrijednih ljudi, onda vjerojatno ne bi imali ni pomorsko dobro, ni storytelling, ni za drugih aktivnosti koje u tom segmentu radimo. Sutra ćemo na Enteru imati prilike prezentirati niz aktivnosti, cjelovitost tog rada i djelovanja Splitsko-dalmatinske županije. Cilj ove akademije je pružanje potpore polaznicima u procesu razrade poslovne ideje, analize tržišta, izrade poslovnog plana te pristupa izvorima financiranja. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!